Danas na kanalu Antropolog ćemo govoriti o evoluciji. Ovo je prvi video na ovom kanalu na kojem planiramo s paleontologije i antropologije govoriti i o povijesti, politici i različitim temama vezanim za društvo i prirodu. Tako da ako vam se sviđa takav kontent možete se pretplatiti na moj kanal. Evolucija nam govori o tome kako se život razvijao na Zemlji. Iako je evolucija utemeljena na znanstvene činjenice, dalje ima oni koji ju ne prihvaćaju. Većina onih koji ne prihvaćaju ne znaju dosta o njoj, ali ima i oni koji je prihvaćaju, ali ne razumiju u potpunosti što je to evolucija. U ovom videu ću kratko vrijeme pokušati objasniti neke osnove o evoluciji, odnosno teoriji evolucije. Prvo ću pokušati objasniti zabludu o tome da je evolucija samo teorija. Evolucija jeste teorija, ali znanstvena teorija. U znanosti teorija ima drugačije značenje nego u svakodnevnom životu, odnosno govoru. U svakodnevnom govoru evolucija ima značenje hipoteze, odnosno pretpostavke koja predlaže objašnjenje za neki fenomen. Znanstvena teorija je temeljena na višegodišnjim pokusima, promatranjima i dokazima. Prema tome evolucija je teorija, kao što su teorija gravitacije ili stančna teorija teorije, a svi znamo da stance postoje, kao što znamo da nećemo odletiti u svemir jer nas zemljina sila teže vuče prema dolje. Sada kad se to razjasni možemo preći na nastavak videa. Evolucija dolazi od latinske riječi evolutio, što znači razvoj ili razvitak. Evolucija označava proces promjene nasljednih osobina bioloških populacija kroz veliki broj uzastopnih generacija te time nastanka novih vrsta, odnosno specijacije. Nasljedne osobine određuju geni koji se prenose s roditelja na potomstvo tijekom razmnožavanja. Tijekom razmnožavanja dolazi do pogrešaka u genetskom kodu, odnosno mutacija te genetskih rekombinacija. Te mutacije i genetske rekombinacije imaju za posljedicu to da će jedinka imati neke specifične osobine različite od osobina roditelja. Ako te osobine omogućuju jedinki lakše preživljavanje i razmnožavanje, one će te osobine lakše moći prenijeti na potomke. Ako te osobine ne pomažu, odnosno odmažu jedinki preživljavanju i razmnožavanju, ona će najvjerojatnije izumrijeti u procesu prirodnog odabira, odnosno prirodne selekcije, te na taj način neće prenijeti te osobine na svoje potomke jer se neće moći razmnožavati. Uzmimo za primjer žirafe. Preci današnjih žirafa su imali kraće vratove. Nekada u prošlosti, one žirafe koje su imale malo duže vratove su mogli lakše zubima dohvatati lišće s visokih grana, a duži vrat također služio mužjacima u međusobnoj borbi za ženku. Time su te žirafe imale veću šansu za preživljavanje i razmnožavanje od žirafa s kraćim vratovima, odnosno mogli su prenijeti svoje osobine na svoje potomstvo, tako da su njihova djeca također imala duže vratove. Od mnogo generacija žirafe su imale sve duže i duže vratove, a one žirafe koje su imale kraće vratove su odumirale u procesu prirodne selekcije. Prema tome, prirodna selekcija, odnosno prirodni odabir, je mehanizam koji uz genetske mutacije i genetske rekombinacije pokreće i omogućava evoluciju. Teoriju evolucije utemeljio britanski znanstvenik i prirodoslovac Charles Darwin. On je 50. godina 19. stoljeća proučavao 14 vrsta ptica, poznati kao Darwinove zebe, na otočju Galapagos i Kokosovim otocima u Tihom oceanu. Različite vrste zeba na tom otočju su razvile različite oblike kljunova, koji su specijalizirani za određenu vrstu hrane kao što su kuksi, sjemenke ili voće. Darwin je nakon toga 1859. godine objavio svoju knjigu Podrijetlo vrsta. U njoj je, između ostalog, istakao da sva živa bića na zemlji vode porijeklo zajedničkog pretka, što je danas opće poznato. To je bilo to što se tiče današnjeg videa. Ako vam se svidio, ostavite like, možete se pretplatiti na moj kanal na kojem ću, kao što sam već rekao, osim paleontologije i antropologije govoriti i o drugim temama vezanim za prirodu, a također i društvo. Lijep pozdrav!